Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Radosnim srcem proslavimo danas Barnabu, svetog apostolskog muža. Isusu Kristu uzvraća on ljubav svjedočkom krvlju. Kristu za ljubav odreče se svega, Kristo u dijelu svega sebe preda. Goreći vjerom, ljubavlju i nadom apostol posta. Prijatelj Pavlov, zaštitnik i vrli suradnik, bješe apostolskog zbora. Duh sveti srca potaknu im smjela, svijetom da krenu. Poslu tom svetom Barnaba se preda, srcem i dušom, umom, bićem cijelim. Pronosi svijetom radosnu vijest blagu, spasenje svima. Blaženo trojstvo, oče, sine, duše, svoje svjedoke krunite vi nebom, svjedočit za vas riječju, žićem cijelim i nama dajte. Amen. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Poslušajte ovo svi narodi, čujte svi stanovnici zemlje, vi djeco puka i vi odličnici, bogati i siromašni zajedno. Moja će usta zboriti mudrost i moje srce misli razumne. K poučnoj izreci priklonit ću uho, uz citru ću izložit svoju zagonetku. Što da se bojim u danima nesreće, kad me opkoli zloba spletkara, koji se u blago svoje uzdaju i silni se hvale bogatstvom. Ta nitko sebe ne može otkupit, ni za se dati Bogu otkupninu. Životu je cijena previsoka i nikada je neće platiti tko želi živjeti do vijeka i ne vidjeti jamu grobnu. Jer i mudri umiru, pogiba i luđak i bezumnik, bogatstvo svoje ostavlja drugima. Grobovi im kuće za svagda, stanovi njihovi od koljena do koljena, sve ako se zemlje nazivale imenima njihovim. Čovjek koji nerazumno živi, sličan je stoci koja ugiba. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zgrćite sebi blago na nebo, govori Gospodin. Takav je put oni koji se ludo uzdaju, to je konac oni koji uživaju sreći. Poput stada redaju se u podzemlju, smrt im je pastir, a dobri njima vladaju. Njihova će lika brzo nestati, podzemlje će im biti postojbina, a moju će dušu Bog ugrabiti podzemlju iz panđa i milostivo me primiti. Ne boj se ako se tko obogati i ako se poveća blago doma njegova. Kad umre, ništa neće ponijeti sa sobom i blago njegovo neće s njime sići. Ako se u životu držao sretnim, govorit će se da ti je dobro bilo i on će doći u skup otaca svojih, gdje svjetlosti više vidjeti neće. Čovjek koji nerazumno živi, sličan je stoci koja ugiba. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Zgrćite sebi blago na nebu, govori Gospodin. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu. Dostojan si, Gospodine Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga, ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda. Učinio se i Bogu našemu, kraljestvom i svećenicima, i kraljevaće na zemlji. Dostojan je zaklani jaganjac primiti moć i bogatstvo, i mudrost i snagu, i čast i slavu i blagoslov. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu. Kratko čitanje iz poslanice Kološanima. Zahvaljujemo Bogu, Otcu Gospodina našega Isusa Krista, svakda za vas moleći, jer čuli smo za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju gajite prema svima svetima poradi nade koja vam je pohranjena u nebesima.
Za nju ste već čuli u riječi istine, evanđelju, koje je do nas doprlo, te plodove nosi i raste kao što i po svem svijetu. Kazujte poganima slavu Gospodnju. Kazujte poganima slavu Gospodnju. Svim narodima čudesa njegova. Slavu Gospodnju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kazujte poganima slavu Gospodnju. Sve mnoštvo zašuti i slušali su Barnabu i Pavla gdje navještaju kakve je Bog sve znakove i čudesa po njima učinio među poganima. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Sve mnoštvo zašuti i slušali su Barnabu i Pavla, gdje navještao je kako je Bog sve znakove i čudesa po njima učinio među poganima. Bog Otac svjetlosti, k vjeri istine, nas je pozvao po evanđelju svoga Sina. Njemu se pomolimo za sveti njegov narod i recimo mu, Gospodine, sjeti se crkve svoje. Oče, ti si svoga Sina, pastira ljudi od mrtvih uskrisio. Daj da mu budemo svjedoci sve do kraja zemlje. Gospodine, sjeti se crkve svoje. Svoga si Sina poslao svijetu da siromasima navješta blagovje spasenja. Daj da se evanđelje propovjeda svakom stvorenju. Gospodine, sjeti se crkve svoje. Sina si svoga poslao da sije sjeme riječi. Daj da i mi u muci sijući riječ u radosti je žanjemo. Gospodine, sjeti se crkve svoje. Sina si svoga poslao da svojom krlju s tobom pomiri svijet. Daj da svi mi surađujemo na pomirenju svijeta s tobom. Gospodine, sjeti se crkve svoje. Sina si svoga postavio u nebu s desna sebi. Pripusti u kraljestvo blaženi naše drage pokojnike. Gospodine, sjeti se crkve svoje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si zapovjedio da ti se za obraćenje poganski naroda odvoji sveti Barnaba, muž pun vjere i duha svetoga. Daj da se i danas riječju i djelom revno navješta Kristova blagovijest koju je on neumorno propovjedao. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo Gospodina. Bogu hvala.